Poštovani gledatelji, građani grada Varaždina u nedjelju će izabrati svoje gradonačelnika. Hoće li to biti Ivan Čehok ili Neven Bosilj? U ovim trenucima više od 57.000 pratitelja portala e-Varaždin na Facebooku je dobilo notifikaciju da je počelo ovo sučeljavanje. Hvala vam što ste sa nama i što nas pratite. Poštovani kandidati, ovo su pravila igre. Odgovori na naša pitanja vremenski su ograničeni na 60 sekundi. Svatko od vas ima pravo na 30 sekundi replike. Također, u trajanju od 30 sekundi imate pravo i na odgovor na repliku. Vrijeme vidite na ovom ekranu ispred sebe. Prije svega, građani Varaždina imaju pravo znati odgovor na sljedeće pitanje. Pitanje je dakle za obojicu, a vi ćete se sami dogovoriti koji će od vas prvi odgovoriti. Ukoliko jedan od vas osvoji mandat gradonačelnika, a drugi sastavi većinu u gradskom vijeću, možete li sada javno pred građanima obećati da grad Varaždin u tom slučaju 4 godine neće biti paralizirani pod navodnicima? Ko će prvi? Pa evo, dakle, ja mogu reći da sam surađivao uvijek sa svima i da bih surađivao ponovno sa svima. Dakle, to je prije svega projektna suradnja. Mi nismo nikad ni imali formalne, pa čak ni neke oblike manje formalnih koalicija, nego je riječ o projektnoj suradnji. Evo, ja ću vas podsjetiti da je moj protokandidat, uvaženi gospodin Bosilj, na sučeljavanju prekjučer rekao da su oni glasali za 95% mojih odluka. Prema tome, ne vidim razloga zbog čega ne bih ja mogao glasati, premda ću ja pobijediti, ili zbog čega ne bi mogle neke druge grupacije ili stranke glasati. Ako će naravno biti politikanstvo, pa netko neće htjeti podržati dobre projekte, to će se vjerojatno njemu obiti o glavu. Inače, ja mislim da postoje neka pitanja koja su jednostavno konsenzualna. Dakle, neka pitanja oko kojih ne bi trebalo biti prije svega ne stranačkih ideoloških rasprava i dijeljenja, ali ne bi trebalo biti nego nekakvih dnevno-političkih rasprava. Prema tome, ja bih mogao surađivati sa svima i surađivao sam kao gradonačelnik sa svima. Gospodine Bosilj? Pa prije svega u ovome trenutku koalicija onih stranaka koji žele promjene u ovome gradu, znači stranka SDP koja ima 5 mandata, Budimo grad 4, Reformisti imaju u ovom trenutku 2 mandata, to je 11 mandata. I ja ću kao gradonačelnik koji ću pobijediti u nedjelju imati stabilnu većinu u gradskom vijeću. S druge strane, mi imamo, nažalost, jedan zakon koji se zove Lex Šerif, kolokvijalno, koji omogućuje gradonačelniku maltene apsolutističke ovlasti. Ja takve ovlasti ne mislim konzumirati, ali ako će mi gradsko vijeće u nekakvom čudnom omjeru snaga raditi probleme u mojem radu, gradonačelnik ima puno manevarskog prostora i puno zakonskih osnova da može nadglasati zapravo vijeće, i vijeće se može i raspustiti ako neće htjeti podržati gradonačelnikov proračun. Imate možda repliku? Ne. Sljedeće pitanje odnosi se na bolne točke ovog grada, balirani otpad i kućansku rampu. Ipak, koliko god su teme komplicirane, nećemo mijenjati naše vremenska pravila. Dakle, imate minutu za odgovor i pola minuta za repliku. Gospodine Bosilj, možete li sada do kraja razjasniti svoju ulogu u gradskoj vlasti Gorana Habuša između 2011. i 2017. godine, od koje se očekivalo da će riješiti barem jedan od dva spomenuta problema? Pa, bespredmetno je raspravljati o tezi koja je za potrebu ove kampanje izmislio Ivan Čehok. Dakle, to je isključivo napravljena teza da se meni našteti sada nekoliko dana prije izbora, i čudi me da ste i vi ušli u jednu takvu igru kao jedan renomirani lokalni medij. Znači, istinu nije teško braniti. 2012. godine je mene, znači od 2011. do 2017. SDP imao zamjenika gradonačelnika. Zvao se Vjeran Radelić, koji je mene u tom periodu 2 puta pokušavao izbaciti iz stranke, ali mu je središnjica stranke mijenjala tu odluku i vraćala me natrag u stranku. Dakle, moj utjecaj je bio praktički nikakav, s obzirom da sam bio neželjeno dijete SDP-a u to vrijeme. Dakle, prvo, nisam ja ništa izmislio, gospodin Bosilj je dijete SDP-a, on je uvaženi član SDP-a i on je bio od prvoga dana, dakle od 2011. godine do kraja, do 2017. godine, glavni kadrovik SDP-a. To imamo u svim njegovim glavnim odborima,
on je rekao na jednog našeg direktora moramo zaposliti 10 naših stranačkih prijatelja. Dakle, to je već opće poznata činjenica. Ali nije to najbitnije. Oni su bili u koaliciji sa HNS-om. To što su oni imali predsjednika vijeća i zamjenika, možda nisu imali nešto drugo, to je njihova stvar. Dakle, kad su dogovarali koaliciju, trebali su to dogovoriti. 30 sekundi, odgovor na repliku. Ja mogu samo reći da ponoviti ono što sam već rekao i u podcastu Ringu, da ja stvarno ne znam u kojem vremenu gospodin Čehok živi. Ja cijelo vrijeme se želim okrenuti prema budućnosti. On pokušava svoje loše poteze iz prošlosti opravdati sa mnom. To je potpuno smiješno i suludo. Gospodine Čehok, pitanja baliranog otpada i kućanske rampe dijelom obilježavaju vaše mandate na čelu grada. U jednu minutu, zašto ona nisu riješena? Dakle, kad je riječ o baliranom otpadu, to je jedno pitanje. Kad je riječ o kućanskoj rampi je drugo pitanje. Kad je riječ o baliranom otpadu, mi danas imamo takvo stanje da imamo dva ugovora, dva obvezno pravna odnosa, bala i dalje stoje. Ne možemo ići u treći natječaj prije nego raščistimo ova dva. Prema tome, nama je bivša vlast, a tu je bio upravo Bosilj u povjerenstvu za bale, ostavila koncesiju za odlaganje otpada koja je neprovediva i nezakonita. To piše u dopisu njihova ministra. I mi jednostavno ne možemo van. Prema tome, ja ne mogu zbrinuti bale sa trećim natječajem ako ne raščistim ova dva prethodna posla. Nakon pravomoćne presude kojom sam ja oslobođen za glavni krimen, pod navodnicima, to je baliranje otpada, potpuno je jasno da će grad izgubiti sve sporove. I to su već u ostalom rekli i odvjetnici Habuša. Dakle, građani Varaždina, izaberete li Bosilja, budući da on neće potpisati integralnu nagodbu, platit ćete 50 milijuna kuna najmanje odštete za koncesiju, jer imamo tužbu koju je Habuš zaradio. Prema tome, Bosilj nosi veliku tužbu i veliku odštetu. Minuta je prošla, gospodine Bosilj. Ne želim uopće replicirati. Onda ide sljedeće pitanje vama. Izjavili ste da se pri rješavanju pitanja baliranog otpada treba postupiti prema hodogramu ministarstva. Hoćete li vi moći surađivati s HDZ-om i nije li tu vaš protukandidat u prednosti? Pa ne postoji ministarstvo HDZ-a, već postoji ministarstvo Republike Hrvatske koje mora raditi u skladu sa zakonskim okvirima i normama. Dakle, ja isto tako neću biti gradonačelnik HDZ-a, SDP-a ili ne znam koga, nego ću biti gradonačelnik svih građana Varaždina. Što se tiče bala, zna se da za bale nije odgovoran niti HDZ, niti SDP, za bale je odgovoran Ivan Čehok, koji ih je posadio tamo od 1. travnja 2005. i sadio ih je do 2011. godine. Nakon toga je s obećanjem da će riješiti te bale dobio prošlih 4 godine mandata. Nažalost, pokazalo se da on nije u stanju riješiti te bale i zbog toga će ovaj put on izgubiti mandat. Prije svega, grad nema kapaciteta samostalno riješiti taj problem i zbog toga nam treba pomoć države. Država nam je dala hodogram od 11 točaka, mi ćemo se toga hodograma pridržavati i na taj način ćemo to riješiti. Ivan Čehok se nije želio toga pridržavati. Replika, naravno, ovo je. Građani Varaždina, sva dokumentacija koju Bosilj i Habuš nikad nisu imali. Na temelju ove dokumentacije možete dobiti 100% sufinanciranje europskih ili državnih fondova. Ali moramo prethodno raščistiti dva pravna poslova. Oni su nas uveli u dva obvezno pravna odnosa za isti predmet. I njihov ministar Zmajlović je pokušao raspisati treći natječaj, ali ga je državna komisija poništila. Dakle, izaberete li Bosilja, platit ćete 50 milijuna najmanje kuna odštete. Ja vas lijepo upozoravam. Odgovor na repliku. Pa da li se vi sjećate šta ste prije dva dana na sučeljavanju rekli? Pohvalili ste me da smo glasali za raskidanje koncesije. Dakle, ja sam rekao da ako je nešto pogrešno napravljeno, to treba prekinuti. U tom trenutku kad je donesena koncesija od 35 vijećnika, SDP je imao jednog vijećnika, Josipa Heheta. Čemu je glasao za? Mislim ovako, gospodine Čehok, ja vama ne upadam u riječ. Daj se malo suzdržite i budite parlamentarni. Dakle, SDP, odnosno ja osobno, sa tim nemam nikakve veze. Ja ću to riješiti na najbolji mogući način. Gospodine Čehok, sljedeće pitanje ide vama. Koji je ključni razlog zbog kojeg građani mogu biti sigurni da ćete vi, ukoliko ponovno osvojite mandat, riješiti problem baliranog otpada? Što se ključno promijenilo ili će se promijeniti u odnosu na aktualni mandat? Dakle, dvije su se stvari promijenile. Mi smo napravili kompletan plan sanacije sa svim dokumentima i građevinskom dozvolom, što nikad nije Habuš imao, a trebali su imati. Mi smo aplicirali i dali smo to ministarstvu. I treće,
Mi imamo integralnu nagodbu da raščistimo dva pravna spora. Vi ne možete raspisati treći natječaj ako ne raščistite. To vam je kao da imate dva ugovora sa dvije auto kuće i onda kažete neću, sad idem kupiti treći auto. Pa naravno da će vas ovi teretiti. Dakle, još jednom ponavljam, Bosilj to ne može riješiti jer neće potpisati integralnu nagodbu. I ne samo da ćemo sad imati tužbu na 96 milijuna koju su zajednica ponuditelja protiv Habuša digla, a sudski vještak je rekao da 50 milijuna kuna otprilike imaju šanse dobiti, nego će nas sad tužiti i ovi drugi, dakle za MBO, jer je ugovor važeći nakon pravomoćne presude kojim sam oslobođen, ugovor više nitko neće moći osporiti. Prema tome imat ćemo i drugu tužbu. Još jednom, građani Varaždina, samo mi sa integralnom nagodbom možemo to raščistiti, a SDP je nije htio donijeti. Vrijeme. Moram ovoga replicirati. Dakle, 150 milijuna kuna će građane Varaždina koštati takozvana integralna, ja bih prije svega nazvao lopovska nagodba. Grad Varaždin ima takav proračun da zapravo imamo samo 30 milijuna kuna za razvojne projekte. Ostalo su sve sredstva koja se točno zna za što su namijenjena i služi kao protočni bojler za plaće u osnovnim školama, za naše vatrogasce i ostalo. Mi u ovome trenutku ne možemo dati 150 milijuna kuna za bale takvom lopovskom nagodbom. Postoji odgovor model da se to riješi. Dakle, i nakon pravomoćne presude Vrhovnog suda, Bosilj tvrdi da je to lopovski posao, dakle, neće sklopiti građani Varaždina, molim vas, slušajte ga, platit ćete odštetu prvo 50 milijuna kuna zajednici ponuditelja, a nakon toga i ovima drugima, ali nećete dobiti sredstva. Zašto? Zato što samo ovaj plan sanacije odobrava 100% financiranja. Bez ovog plana sanacije i bez rješavanja oba spora ne možete dobiti plan za sufinanciranje. Dakle, još jednom ponavljam, ne možete kupiti treći auto ako imate ugovor za dva. A vi zastupate interese druge strane, a ne građana Varaždina. Ne, ja samo govorim da su vaši odvjetnici rekli da ćete izgubiti spor još 2016. godine. Ova tema je sad gotova, a vjerovali ili ne, blok pitanja o budućnosti otvaramo s nečim oko čega se obojica slažete. A to je tema dječjih vrtića. Vi se slažete s time da dječji vrtići ne mogu biti potpuno besplatni. Gospodine Bosilj, zašto vrtići ne mogu biti besplatni i koje su ključne točke vašeg socijalnog programa? Već sam nekoliko puta elaborirao. Znači, mi imamo 730 do 750 djece u naših 8 gradskih vrtića, ali imamo još oko 1100 djece, od kojih je 950 s područja grada Varaždina, koji pohađaju privatne vrtiće. Naši građani, čija djeca idu u dječje vrtiće grada, plaćaju 700 kuna, dok se plaća 800 ili 850 kuna za djecu koja ide u privatne vrtiće. Da bismo mi imali potpuno besplatne vrtiće, treba nam oko 16,5 milijuna kuna. Mi jednostavno, zbog ovakvih stvari kakve je napravio Ivan Čehok sa municipalnim obveznicama, gdje je dao 27 milijuna kuna, Ekosu 22 milijuna kuna, T7 Visu, umjesto da razvijamo grad, jednostavno tih novaca u ovom trenutku nema. Mi ćemo sve napraviti da se to u budućnosti popravi, ali ići ćemo prema jednoj socijaldemografskoj mjeri da oni koji imaju veće plaće plaćaju više, a oni koji imaju manje plaće da plaćaju manje. Ukoliko ne... Da, replika. Dakle, ovo je nevjerojatno. Bosilj opet nakon pravomoćnih presuda kaže da ne treba platiti za POS zemljište. Čovječe, dajte... Idemo se držati. Ne, ali ovo je tema, pa sad je to on spomenuo. Pa shvatite da imate presude. Građani Varaždina, morate znati da nije bilo Zlatana Avara mene i naših odvjetnika, platili bi 6,5 milijuna ili 7 milijuna kuna više kamata Ekosu nego što smo danas platili, to vam je jedan vrtić. Prema tome, Bosilj, nemojte ljudima govoriti nešto što je laž. Kao što vidite, Ivan Čehok zastupa uvijek interese druge i treće strane, a nikad ne štiti interese građana Varaždina. Ja ću biti taj koji će štititi interese građana Varaždina. Ali da se ja sad još vratim u ovoj replici na umirovljenike koje nisam stigao reći. Neki umirovljenici su mi rekli da moram spomenuti obiteljske mirovine, iako to nije gradski resor, ali ja ću to preko saborskih zastupnika pokrenuti to pitanje. Dva umirovljenika, 2500 kuna svaki, 5000 kuna. Kad jedan umre, drugi umirovljenik ostaje socijalni slučaj. I to ćemo pokušati riješiti drugim metodama. Gospodine Čehok, isto pitanje vama, ukoliko ste zaboravili, zašto vrtići ne mogu biti besplatni i koje su ključne točke vašeg socijalnog programa? Dakle, ja se uopće ne vraćam u prošlost. Ja sam vam samo reći da ja ne mogu ispraviti greške koje su oni učinili. Umjesto da su 2012. kad su najavili, obnovili sve vrtiće, mene je dočekalo
5 objekata potpuno neobnovljenih. Dakle, mi smo u 4 godine napravili više nego 10 godina prije toga. 5 objekata obnovili i napravili novi vrtić u Kučanu i imamo projekte za novi vrtić u Hrečici i sad radimo za Jelkovec. Prema tome, mi sad možemo smanjivati cijene. Ja sad građanima kažem da će ove godine cijena pasti 20%. Kako? Pa tako što smo preko obnove energetske smanjili iznose za energente. Recimo, samo Dravsko vam danas ima 60% niže cijene energenata nego prije godinu dana. I sad vi možete smanjiti 20% roditeljima. Prema tome, roditelji će već do kraja godine plaćati 20% manje vrtiće, što smo mogli i prije da su oni barem jedan obnovili. Jednako tako, mi smo već sad smanjili disparitet. Dakle, već sada je mala razlika između privatnih i gradskih, tako da ćemo i taj disparitet smanjiti i napraviti dva nova vrtića, to su Hrašćica i Jelkovec. Replika? Naravno, vrtić u Koprivničkoj nam ostaje bolna točka i taj vrtić ćemo riješiti. Dakle, tamo djeca idu u vrtić koji je prepun azbesta i to se mora riješiti. Plus toga, potrebni su vrtići i za novo naselje u Koblencovoj, znači i za POS Vilka Novaka, kao i vrtić u Hrašćici i vrtić ili Jelkovec ili Grabanice. I to su stvari koje će se riješiti. Ali gospodin Čehok vodi tako projekte da se to već sve moglo završiti, ali svi njegovi projekti koštaju 10, 20, 30% više nego bi trebali. Dakle, sad ovoga su moji projekti krivi, a oni u 7 godina nisu obnovili jedan vrtić. Ja sam u 4 godine obnovio 5 i sagradio novi nakon 40 godina. Dakle, da još jednom ponovim, mi moramo vrtiće graditi. Ove godine će roditeljima pasti cijena 20%, što oni nisu mogli napraviti. Ono što je još potrebno napraviti, pojačati odgojni rad u tim vrtićima. Dakle, dati našim odgojiteljima da se razvijaju, da idu na školovanja, da uče, da razvijaju nove metode, da svaki vrtić ima jednu odgojnu metodu. To je važno. Nisu samo zidove važne. Gospodine Čehok, zašto nije moguće ukinuti prirez i kako restrukturirati gospodarstvo da ne prevladava nisko plaćena radno intenzivna industrija? Kad je u pitanju restrukturiranje, prirez vam se ukida tamo gdje imate jako puno nezaposlenih. U Varaždinu nemate uopće gotovo nezaposlenih. Mi smo na razini statističke greške. Može se ukinuti prirez, ali onda se mora postavljati pitanje odakle će se alimentirati ili nadoknaditi sredstva u proračunu. Evo, recimo, neki gradovi vam nemaju prirez, ali imaju 50% veću komunalnu naknadu. To znači da, recimo, evo, roditelji, ne znam, Bosiljevi ili moje mame koje žive u stanu će plaćati puno veću ili u kući puno veću komunalnu naknadu, a recimo neko ko ima 12.000 kuna će biti oslobođen prireza, plaće. Prema tome, puno je pravednije da opteretite one koji imaju veću plaću, jer i onako one koji imaju male plaće, niska, oni ne plaćaju prirez. Dakle, vi kad ste ispod onoga minimuma, vi ne plaćate prirez onog neoporezivog dijela. Prema tome, dobro je imati prirez zbog onih, dakle, koji imaju visoke plaće. Ali to možemo smanjiti. Ja građanima obećajem da ćemo mi sa prvim proračunom vidjeti mogućnost da se vratimo recimo na nekakvu stopu od 7%. Ali onda moramo vidjeti naravno od čega ćemo odustati u cijeloj priči. Gospodin Čehok je opet jedan mraz i svima svašta obećaje. Prirez iznosi preko 17 milijuna kuna građana Varaždina i to je u proračunu stavka bez koje u ovom trenutku ne možemo. Ajmo demistificirati. Ko plaća prirez? Prirez se plaća 10% na porez. Na koji porez? Na porez na dohodak. Dakle, ljudi koji imaju veće plaće, na primjer, ne znamo, evo Željko Bunić ovdje ili ko, 50.000 kuna poreza plati, platit će 5.000 kuna prireza. Ljudi koji rade u Boxmarku ili Calcedoniji, koji gotovo ne plaćaju porez, uštedit će 100 ili 200 kuna time. Dakle, nije točno da se prirez ne može smanjiti. Može se smanjiti jer imamo jako dobar fiskalni razred. Dakle, mi u ovom trenutku, u prvih 3 mjeseca, zahvaljujući tome što znamo gospodariti, imamo rast proračunskih prihoda fiskalnih. Zašto? Zato što je Varaždin grad pune zaposlenosti. Nama se neće, kao ni Bjelovaru, puno smanjiti proračun jer imamo jako puno zaposlenih, a vi ste me pitali kako restrukturirati. Pa mi već danas imamo 26% svih tvrtki su vam iz ICT područja. Dakle, nisu više recimo nekakva radno-prerađivačka ili radno-intenzivna industrija. Gospodine Bosilj, isto pitanje vama. Treba ponoviti? Ne treba ponoviti. Želim reći da uz porez na dohodak, prirez, to nisu jedini porezi, odnosno davanja koje plaćaju naši građani. Znači, Ivan Čehok je digao 25% komunalnu naknadu. Komunalna naknada i komunalni doprinos sada iznose u našem proračunu preko 50 milijuna kuna prihoda. Tako da on sad priča o nekakvom smanjenju prireza, a s druge strane dobivate svaki mjesec puno veće račune za komunalnu naknadu. U proračunu, ono što ponavljam, mi imamo sve skupa samo 30 milijuna kuna za razvojne projekte.
projekte. I zašto? Zato jer nas je Ivan Čehok opteretio sa Arenom Drava koja košta godišnje 35 miliona kuna. Opteretio nas je još 11 godina sa time. Opteretio nas je sa raznim drugim stvarima. Mi imamo u proračunu isključivo definirane novce koji idu vatrogascima, koji idu za škole i ostalo i ostaje nam 30 miliona kuna za razvojne projekte. A on nas još plus toga je opteretio sad sa ovom lopovskom nagodbom od 150 miliona kuna. Dakle, to jednostavno ne može ići. Replika? Naravno, replika. Gospodin Busilj ne zna da opća nagodba nije potpisana, dakle nisam mogao opteretiti ni sa pravom, ni sa lopovskom, ni bilo kakvim drugom, inače nije lopovska. Ono što moram pritom reći da komunalna naknada je strogo namjenska. Vi ne možete koristiti komunalnu naknadu ni za što drugo osim za komunalni standard. A mi smo ove 4 godine napravili više u komunalnoj infrastrukturi nego oni u 6 godina. Nisu napravili apsolutno ništa. Pa ti ljudi nisu mogli šetnicu od Kauflanda do centra povući. Mi smo 2 nadvožnjaka, 4 rotora. Ponovo ću reći, ponovno, na repliku. Mogu dovršiti. Ne možete, isteklo vrijeme. Ponovo ću reći da Ivan Čehok se opet vraća u prošlost i opet mene povezuje sa nekakvom bivšom vlašću za koju smo rekli da ja s njima nemam ništa. S druge strane, vi ste radili to što ste radili na način Anine ulice. Anina ulica je ogledalo rada ove vlasti i biciklistička staza. Isto tako su mi danas ljudi u Kučanu pokazivali na koji način se radi. Znači, vi radite potpuno neplanski, nestručno. 30 sekundi je isteklo. Idemo sad na sljedeće pitanje. Gospodine Busilj, kako vi nakon toga dolazite na red, kako obnoviti fasade u gradskoj jezgri i kako ponovno oživjeti najuži centar? Dakle, postoji jedan mehanizam koji se zove spomenička renta. Mi dobivamo oko 1 milion kuna godišnje spomeničke rente. U 4 godine se skupi 4 miliona kuna. Već je ona prethodna vlast trošila to nenamjenski na način da su obnavljali s tim novcima, ne znam, nadvožnjak od Vartilena i slično. Mi te novce ćemo usmjeriti na način da će služiti za obnovu krovišta i fasada u gradu, na način da će 50% davati grad Varaždin, a 50% će davati privatni vlasnici objekata. Na taj način mi možemo riješiti 60-70% fasada u gradu u sljedećem mandatu. Plus toga, omogućit ćemo ljudima koji će uložiti u fasade, smanjit ćemo im ili potpuno ukinuti komunalnu naknadu. Dakle, ljudi koji će u centru se odlučiti za obnovu fasada, da naš grad Varaždin izgleda i turistima i ostalim građanima Varaždina lijepo, omogućit ćemo im ukidanje komunalne naknade. Replika ili odgovor? Naravno, replika. Moram prije svega reći gospodinu Busilju da on kuca na otvorena vrata. Mi već sad to radimo. Dakle, već sada možete se javiti i imate pravo na 50% od grada novaca. To već svi znaju, pa evo njegov, nazovi savjetnik, gospodin Strahonja, je tako obnovio svoju palaču ovdje na uglu. Ne. A da ne velim i ostale zgrade, ostale fasade u Varaždinu se tako obnavljaju. Inače, spomenička renta se troši strogo namjenski. Ja ću vam reći da malo tko ulaže toliko jezgru kao mi, što se naravno vidi da je u ovih nekoliko godina jako puno zgrada obnovljeno. Odgovor. Naravno, spomenička renta se sva ne troši za ovu namjenu. Mi ćemo ju svu trošiti za ovu namjenu. Dakle, i onaj dodatak koji sam rekao, ljudi koji će u centru ulagati, bit će oslobođeni komunalne naknade. I sljedeća stvar, uvijek postoji problem vlasništva, suvlasništva i ostaloga i bit će nekakvih 30% zgrada koji se neće moći riješiti, ali i tu postoje zakonske mjere koje omogućuje, ne znam, tipa zakon o izvlaštenju, jer mi nećemo dozvoliti da neke zgrade budu opasne za građane Varaždina. Gospodine Čehok, isto pitanje. Dakle, od 500 građana u Hrvatskoj koji su se javili za energetsku obnovu, 50 ih je iz Varaždina, 10%. Zahvaljujući našoj agenciji regionalnoj energetskoj koja je sve pripremila i mi svima sufinanciramo 2x po 15%. Dakle, svima dajemo mogućnost i za krovište, i za stolariju, i za fasadu da se obnove, jako puno naših građana već to koristi. Ali ja ću vam reći da mi nismo samo to obnavljali. Pa vi pogledajte kako je izgledao Varaždin u Bosiljevo i Habuševo doba. Recimo, kolodvor, autobusni, katastrofalno stanje. Mi smo uspjeli sa gospodinom Presečkim, zahvaljujući našoj suradnji, to napraviti. Pogledajte sinagogu. Sinagoga je gotovo sad pred završetkom. Vila Oršić, dakle, dali smo ju foliju, evo, sad su vam skele, sad se ide raditi. Keglevička, prije toga Bedekovička, druge zgrade koje smo napravili u središtu grada, ali jako puno zgrada
gdje rade sami građani, dakle ono o čemu sam govorio, od 500 građana, 50 ih je upravo iz Varaždina. To samo pokazuje da smo mi bili u trajnoj komunikaciji sa građanima i pomogli im da te svoje projekte naprave. Ne mislim ništa odgovarati na ovo. Onda idemo na sljedeće pitanje. Gospodine Čehok, mnogo se govorilo o pitanju financiranja nogometnog prvoligaša. Smatrate li da je vrijeme da se neke stvari promijene glede financiranja sporta? Moram priznati da mi nije jasno što mislite da će se promijeniti ili da bi trebalo promijeniti. Možda naši građani ne znaju, međutim postoji vam nešto što se zove europska direktiva koja se zove de minimis. Vi ne smijete profesionalnom klubu dati u nekoliko godina više od 150.000 eura. Dakle, to je potpora de minimis i mi se toga moramo držati. Ne pada mi na pamet dati za nogomet više nego što smijem dati, ali mislim da to nije dobro. Nogomet mora biti samoodrživ. Dakle, mi možemo pomoći i mi moramo športski podmladak financirati. Mi možemo trenere financirati. Mi možemo naravno pomoći u obnovi stadiona, jer to je naš stadion. Mi možemo pomoći nekakvom svojom organizacijskom, logističkom i drugom potporom. Možda za neke turističke svrhe, jer naravno kad je utakmica, grad je pun. Međutim, mi ne možemo financirati iznad onog iznosa koji nam treba. Neka se oslone na svoje vlastite igrače, to sam rekao gospodinu Daliću i gospodinu Vitezu i ja sam uvjeren da ćemo mi sa vlastitim športskim podmlatkom igračima doći ponovno u prvu ligu. Odgovor ili replika? Ne. Dobro, isto pitanje onda vama. Minuta, jel? Minuta. Dakle, grad Varaždin daje 10,7 milijuna kuna zajednici športskih udruga. Ja se u taj dio neću miješati. Sportaši će sami odlučivati. I onih 800.000 kuna koji se daje za vrhunske sportaše poput Istoka Rodeša ili Enesa Garibovića. Znači, nekakvih 11,5 milijuna kuna se izdvaja za sport u tom smislu. Što se tiče financiranja, na koji način će sport funkcionirati. Dakle, grad će financirati amaterski sport, zatim dio rekreativnog sporta, dok će profesionalnom sportu financirati sportsku infrastrukturu. Znači, svi će imati iste uvjete. A meni je izuzetno žao što Varaždin više nije u prvoj ligi. Vjerujem da će se vratiti kroz godinu dana, zato jer je nogomet najpopularnija sporedna stvar na svijetu. I ja vjerujem da pridonosi izuzetno promociji grada Varaždina i upravo kroz tu promociju ćemo mi pokušati pomoći i pronaći nekakve kanale, zato jer oni promoviraju grad Varaždin, da im pomognemo. Dakle, samo da bih sada iskoristio ovu priliku za cijeli sport. Ono što ćemo mi sad napraviti, budući da smo obnovili sve športske objekte, dakle to smo opet zatekli u javnom stanju. Mi smo obnovili stadione, igrališta, napravili igrališta u Grabanicama, u Jelkovcu, u Poljani, u Partizan obnovili, sad idemo u POS i tako dalje. Dakle, mi ćemo sada sve roditelje osloboditi plaćanja športske članarine. Dakle, ako neko ide na plivanje, više neće morati plaćati roditelj 250 kuna, jer sad imamo uštede, jer smo obnovili sve stadione i borilišta, e sad ćemo dati besplatni športsku članarinu. Odgovor na repliku? Pa želim reći, između ostalog nisam stigao reći, znači funkcioniranje jednog takvog nogometnog prvoligaša iznosi preko 3 milijuna eura i jednostavno grad koji ima nekakvih 30 milijuna kuna za nekakve razvojne kapacitete, mi to ne možemo pomoći. S ovim se slažem sa gradonačelnikom Čehokom, to je u onom mojem programu odgovor za Varaždin, znači sufinanciranje, što veće sufinanciranje najmlađih uzrasta. Koliko, kad vidimo kakve smo sve rupe zatekli u proračunu, vidjet ćemo koliko možemo smanjiti i dati roditeljima. Znači, mi nećemo sufinancirati, nego potpuno osloboditi plaćanje članarina. Evo, jedan raz, ponovo. Prelazimo na posljednji blok pitanja, ona su nešto lakša. Gospodine Čehok, isto pitanje jučer sam postavila i Radimiru Čačiću. Je li vaš odnos s njime mogao i morao biti bolji? I evo, ukoliko ponovno osvojite mandat i vi on, hoćete li poraditi na tom odnosu? Znate, ima onaj vic kad neko po zelenom valu u Zagrebu vozi u suprotnom smjeru i onda zove i kaže: Isuse, pa kaj se ovo događa, svi oko mene voze u suprotnom smjeru. Ja bih još razumio da Radimir Čačić ima problema samo s Ivanom Čehokom, ali dajte malo, idemo pogledati. On se svađa sa glumcima, ne samo sa Kerekešima, sa glumcima. On se svađa sa sportašima, on se svađa sa ugostiteljima, on se svađa sa epidemiolozima, on se čak i sa seizmolozima počeo svađati. On se svađa s političarima, on se svađa s liječnicima. Dakle, o kakvom odnosu tu možete govoriti?
Radimir Čačić ne želi shvatiti da je grad za sebe i da on ne može posezati u gradski proračun, što želi učiniti preko Bosilja sada, zato ga podržava, jer naravno županija nema snage. Dakle, Radimir Čačić mora, ako će biti župan, ja pretpostavljam da neće, on mora se osloniti na svoj proračun, a gradski proračun mora ostati razvojni i gradski proračun mora raditi one projekte koje županija nikad nije, to su gospodarski, tehnološki park Zona Brezija. Replika? Da, replika. Dakle, ova situacija kakva je bila zadnje 4 godine je nedopustiva. Nedopustiva je da župan i gradonačelnik međusobno uopće ne komuniciraju. Znači, mi u gradu Varaždinu imamo institucije županije, sve bolnice, domovi zdravlja, domovi umirovljenika, znači sva socijalna skrb i zdravstvo su pod ingerencijom županije i oni uopće nisu razgovarali ove 4 godine. Meni se to sigurno neće dogoditi. Bio župan Čačić ili Stričak, ja ću sa svima razgovarati i radit ćemo u interesu građana ovog grada. Dakle, gospodin Bosilj opet govori neistine i itekako smo surađivali. Primjerice, grad je obnovio 8 stanova i dao liječnicima. Dakle, bez suradnje i komunikacije to ne bi bilo moguće. Grad je, recimo, platio dio troškova za sanaciju objekta u kojem je danas magnetska rezonanca. Grad pomaže bolnici. Problem je u tome što s Čačićom ne možete razgovarati o bitnim, dakle, onim glavnim pitanjima razvojnim. On njega nema u tehnološkom parku, njega nema u Zoni Brezije, njega nema u visokom školstvu. Županija nije dala ni kunu za visoko školstvo. Sve je grad dao. 30 sekundi je isteklo. Idemo na sljedeće pitanje. Gospodine Bosilj, ukoliko vi osvojite mandat gradonačelnika, mandat župana Anđelko Stričak, kako ćete surađivati s HDZ-ovim županom? Pa, to je hipotetsko pitanje na koje u ovom trenutku je prerano davati odgovor. Ali ja bih napomenuo da su ovo komunalni izbori, a ne ideološki izbori. Dakle, ovdje se biraju najbolje osobe koje će voditi grad i županiju. Ideologija nije bitna. Ja sam to pokazao između ostaloga, već je i gradonačelnik Čehok spomenuo izborom jednog od svojih savjetnika koji je bio na listi HDZ-a u prethodnom mandatu gradski vijećnik i to je jedan od najboljih gradskih vijećnika i najaktivnijih, gospodina Vjerana Strahonju, bivšeg dekana FOI-a. Dakle, čovjek koji nije iz mog spektra, uzmimo nekakvog lijevog centra, nego iz drugog spektra, će biti moj savjetnik. Ja sam otvoren svima. Znači, mene su podržali od Budimo grad, preko Reformista, gospodin Strahonja, daj mi podrške i ljudi iz HDZ-a i iz Domovinskog pokreta. Znači, složio se jedan veliki val promjena i mislim da ja mogu surađivati apsolutno sa svakim. Imate repliku ili možemo dalje? Sada vam dajemo mogućnost da jedan drugome postavite pitanje koje god želite. Ko hoće prvi? Evo, gospodine Čehok, možete onda vi, pošto ste vi sad. Evo, ja bih postavio gospodinu Bosilju pitanje zašto u svojem programu nema uopće ništa o ITU mehanizmu, nema uopće ništa o europskim projektima. Je li to zato što doista ne vraćam se u prošlost, nego kažem da ne možemo te greške iz prošlosti više ispraviti. Mi do 2017. nismo imali jedan pravi europski projekt, osim one cikloturističke točke koje je najgore ruglo koje je u gradu napravljeno. Zašto nema u programu uopće ništa o europskim projektima? Jesmo li mi svjesni što nas čeka i da će grad Varaždin morati raditi za 15 drugih gradova i općina? Gospodine Čehok, ja sam projekt menadžer i to projekt menadžer u velikim ICT kompanijama. Vi ste filozof i to se dobro vidi iz ovog vašeg pitanja. Dakle, mi o ITU projektu znamo puno više od vas, a vi niste za to ništa napravili. Dakle, ako odete na stranice grada i pogledate da vi imate upravni odjel za EU poslove, u njemu imate odsjek za ITU projekte sa jednom jedinom zaposlenom osobom, Željka Lukačević-Dominko. Dakle, toliko se vi brinete o ITU projektima da ste uspjeli napraviti odsjek koji zapravo po zakonu ni ne može biti sa jednom osobom jer mora imati minimalno 2 osobe. A ITU projekti, već sam vam rekao, baratate sa nekim pojmovima o kojima uopće niste verzirani. ITU projekat ima 2 operativna programa, kohezija i konkurentnost i učinkoviti ljudski resursi i povlači novce iz tri evropska fonda, socijalnog fonda, fonda kohezijskog fonda i razvojnog fonda. I mi ćemo sigurno znati povući novce iz tih fondova. Nemate pravo više na repliku. Pitali ste, gospodin Bosilj je odgovorio. Gospodine Bosilj, vaše pitanje.
Moje pitanje. Vaše pitanje. Dobro. Gospodine Čehok, dobar ste glumac, to ste pokazali zadnje vrijeme, ali vidim da ste pokazali prave režiserske sposobnosti. Znači, danas ste otvarali radove na jednom rotoru kod Motičnjaka, znači tamo prema Kučanu, jer su Kučani zbog ponavljanja izbora vrlo bitni. Ja sam provjerio u sustavu e-dozvola. U sustavu e-dozvola nije izdana građevinska dozvola. Investitor su još k tome nije grad Varaždin, nego Hrvatske ceste. Dakle, Hrvatske ceste su investitor tog rotora, a ne grad Varaždin. Pa me zanima, ono, budući da stalno radite nekakva Potemkinova sela, da li vas je malo sram da otvarate radove za nešto što nema građevinsku dozvolu i što uopće nije investitor grad Varaždin samo zbog predizborne kampanje? Dragi Nevene, da sam ja čekao vas, pa mi ne bismo napravili ništa. Vi ste mene prijavili svim institucijama, pa između ostalog ste htjeli zaustaviti radove na rotoru kod groblja. Htjeli ste zaustaviti radove gdje god ste mogli. Mi smo naravno sve radove napravili. Danas je taj rotor kod groblja doista prava jedna protočna točka. Dakle, danas je bilo, su otvoreni pripremni radovi, nisam ih otvarao ja. Dakle, nisam ih otvarao ja, ali vi opet nemate pojma o čemu govorite. Dakle, naravno da je grad Varaždin vezan uz taj rotor, jer da nismo mi raščistili vlasničke odnose na tom rotoru, još danas ga ne bismo gradili. Dakle, to je razlika između sposobne vlasti koja priprema projekte, koja zna kad te projekte treba prijaviti, koja se priprema i u vlasničkom smislu, i u smislu dozvola i vas. Ja ću vam samo reći, Kučanska rampa recimo. Pa vi niste u 6 godina napravili jedan papirić običan. Mi smo došli do lokacijske dozvole krajem iduće godine i sada to prijavljujemo na EU projektu ITU. Gospodine Čehok, dakle, minuta je istekla. Da, ne. Dobro. Prelazimo sad na još nešto lakša pitanja. Gospodine Čehok, koji biste film preporučili svojem protukandidatu i zašto? Da sjedite na kavi, sad mu gospodin Bosilj vas pita, koji film da pogledam? Gospodinu Bosilju koji bi ja preporučio film? Pa ne znam sad što on voli. Dakle, to je jako teško reći. Ne, stvarno mi ne pada na pamet baš film. Ne znam, uopće voli gospodin Bosilj filmove. U svakom slučaju preporučio bih mu da pogleda nešto što njega zanima. Evo. Gospodine Bosilj? Šta bi preporučio Ivanu Čehoku? Pa ne znam, evo, gledao sam nedavno jedan film sa svojom kćeri na večer ovoga u kući. Bio je to bilo jednom u Hollywoodu i od Quentina Tarantina. Volim Tarantina, nadam se da Ivan Čehok voli takav film. Ja mu ga preporučam. Gledao sam, dobro. Na ovo pitanje uvijek zanimljivo čuti odgovor. Gospodine Čehok, što biste rekli, koje vaš protukandidat ima vrline? Gospodin Bosilj je obrazovan čovjek. Gospodin Bosilj je čovjek koji je, ima nekakav politički background i naravno bio gradski vijećnik, dakle razumije poslovanje i djelovanje u gradskom vijeću. I to su sigurno dobre vrline početne za gradskog vijećnika, ali to nisu vrline za gradonačelnika. Gospodine Bosilj, koji je vaš protukandidat ima vrline? Pa vrlo je elokventan. Zna jako dobro baratati sa jezikom, odnosno zna uvjeravati ljude i ono što je istina i što nije istina, ali tu elokventnost mu zaista se ne može osporiti. Gospodo, kakvu glazbu slušate, a kakve čitate knjige? Ja slušam svu dobru glazbu, dakle, ovisi o prilici. Doma najčešće slušam svoju kćer Luciju, koja je odlična pijanistica. Evo sad je osvojila nekoliko nagrada prije nekoliko tjedana i najčešće slušam ono što ona svira na klaviru. Dakle, to vam je većinom romantika ili ovoga barok, dakle, svira Baha, Chopina, Rahmaninova. Sa društvom, naravno, ako idete u klet, onda slušamo većinom ili tamburašku glazbu ili rock and roll. Ako idemo na koncert, slušamo opet rock and roll. Dakle, to ovisi. Glazba uvijek podiže raspoloženje, ovisi uvijek i u društvu u kojem slušate. Knjige? Sad trenutno radim svoju knjigu, to ste, mislim, i vi objavili. Dakle, objavio sam novi udžbenik filozofije, inače sam autor 15 knjiga. Dobro, i sad moram pročitati. A inače, evo, sad čitam ovoga filozofsku literaturu, pri čemu naravno onda čitam i puno beletristike. Evo, posljednje sam ponovno čitao Derviš i smrt. Gospodine Bosilj? Glazba. Glazba i knjiga. Glazba,
Pa najviše nekako volim možda Exiu Rock, znači Azru, Haustor, Film. Možda da napomenem, nekad sam bio šef kseta studentskih dana, to je klub studenta elektrotehnike, onda sam organizirao koncerte poput zadnji koncerte Katarine Velike u Hrvatskoj, Električni orgazam, Party Breakers i Dino Dvornik. Ta glazba mi je bliska, ali izuzetno mi je žao, ono, ja sam se praktički rasplakao kad je prije mjesec dana umro Đorđe Balašević, ja sam bio na gotovo svim njegovim koncertima u Hrvatskoj. Volim i Balaševića, volim Predina, volim čuti Arsena Dedića i tako to. Kako se općenito opuštate? A knjige, ja neću. A, knjige, pardon, pričavam se. Dobro, knjige, volim se baš onako opustiti, pa onda čitam nordijski krimići poput Jon Esba, njegov Harry Hall ili Larsa Keplera. A volim i domaće hrvatske autore poput Zorana Ferića, sad sam zadnje čitao Putuće kazalište. Inače, ja sam redoviti korisnik naše knjižnice, tako da svakih tri tjedna mijenjam po 3-4 knjige. Čitam koliko stignem. Kako se općenito opuštate, ako baš hoćete jedan od drugog? Kako provodite slobodno? Ja sam posao pušten, dakle mene Bosilj uopće ne dira moje krugove, tako da nemam potrebu posebno se opuštati. Meni je opuštanje zabava, rekreacija, sport, čitanje, pisanje svojih dijela. Kojim sportom se bavite? Ja sad igram malo rekreativno nogomet, ali s obzirom da imam artritis, onda to baš i više nije moguće. Ali evo, kad je bila ova humanitarna trka, ja sam bio jedini kandidat koji je došao, uplatio sredstva i istrčao tu utrku. Mislim da je to bilo pošteno s obzirom na to da je bilo planirano i namijenjeno za našu bolnicu. Istrčao sam, premda imam artritis. Vidim, ovi puno mlađi protokandidati nije dobro, bilo nigdje. Skrećemo sad malo s teme. Gospodine Bosilj, kako se vi opuštate? Pa evo, ja vama zaista zamjeram što ste mi uništili tenis četvrtkom. Ja svaki četvrtak igram od 6:30 do 8:30 tenis koji sam ovaj put morao žrtvovati zbog ovog sučeljavanja. Također s obitelji većinom svaki vikend planinarim. Ivanščica, Ravna Gora, Čevo, znači ove tu naše planine su prekrasne, pogotovo meni Ravna Gora. I za kraj, također pitanje za obojicu. Koja vam je najljepša privatna uspomena vezana uz grad Varaždin? Možete. Mislite vezano uz ovaj posao ili inače uz grad privatno. Varaždin? Pa meni su naravno sve privatne uspomene drage s obzirom da sam ovdje završio osnovnu i srednju školu i radim ovdje. Dakle, sve uspomene koje su vezane uz grad Varaždin su mi drage. Pamtim veličanstveni doček Puma, pamtim jako lijep doček Zlatka Dalića, pamtim naravno rođenje svoje djece, to je sasvim prirodno. Od velikih događaja pamtim sjajne koncerte koje sam ja organizirao, dakle i Džibonija, humanitarno, sjećate se na Korzu i recimo Prljavo kazališta, bilo je odličnih koncerata i u Areni. Pamtim sve divne trenutke sa svojim sugrađanima. Ja nikada nisam imao ni jednu poteškoću ni sa kim. Dakle, ja kad idem gradom, to mogu svi vidjeti, bilo u ovom autiću, bilo biciklom ili pješke, susrećem ljude. To su sve drage uspomene. Ja gotovo danas znam svaki dio grada, pa mogu već reći da znam i dobar dio građana Varaždina. To su sve lijepe uspomene. Gospodine Bosilj. Pa ja sam rođeni Varaždinac. Moji roditelji su Varaždinci, tako da mi je cijeli život vezan uz Varaždin. Imam hrpu lijepih uspomena od osnovne škole preko srednje škole, gimnazije varaždinske, ali sigurno su mi najdraže uspomene rođenja moje djece i imao sam sreću što sam mogao biti prisutan kad su se ona rađala u varaždinskoj bolnici i meni su to neki najdraži trenuci. Molim vas da se sada obratite biračima, poručite im zašto da glasaju upravo za vas i pozovite ih evo da u nedjelju izađu na izbore. Gospodine Čehok. Dakle, Varaždinke, Varaždinci, molim vas prije svega da se odazovete i da budete na biralištima. Uvjeren sam da ćete glas povjeriti nama jer ste vidjeli da smo ove 4 godine postigli i djela i rezultate. Varaždinom se ne smije upravljati iz Zagreba i središnjice SDP-a, niti iz Franjevačkog trga. Dakle, županijske palače. Mi smo sada uspjeli obnoviti sve vrtiće, smanjit ćemo 20% cijenu vrtića već prve godine. Obnovili smo sve škole, svim ćemo roditeljima dati besplatan produženi boravak jer smo toliko ušparali na energentima.
Obnovili smo sve športske objekte, dakle imat ćete potpuno besplatnu članarinu športsku, nećete više morati plaćati. Idemo također u postavljanje podzemnih spremnika. Ovdje su projekti gotovi za liftove u stambenim zgradama, sufinancirat ćemo 50%. Idemo također sa daljnjim razvojem tehnološkog parka. Uvest ćemo božićnice, uskrsnice za umirovljenika, ali ne samo za 2000 kuna, nego za 2500 kuna. I dalje ćemo podići broj stipendista. Ja vas molim, izađite na izbore, povjerite nama mandat i povjerite nam svoje povjerenje, jer smo do sada dokazali da znamo kako treba raditi. Gospodine Bosilj. Dragi građani Varaždina, pozivam vas da izađete na izbore u nedjelju i da smijenimo ovu jednu lošu vlast. Ova vlast koja tuži svoje građane, ova vlast koja čak ni meni kao gradskom vijećniku nije željela dati uvid u podatke o poslovanju grada, koja je skrivala kao zmija noge ključne podatke i zbog toga takva vlast ne zaslužuje novu priliku. Ovo nije samo sraz i biranje gradonačelnika između Nevena Bosilja i Ivana Čehoka. Ovo je borba za demokraciju. Izađite na izbore i izaberite budućnost Varaždina, izaberite da presudite ovoj jednoj koruptivnoj vlasti koja doživljava ovaj Varaždin kao svoj feud, a građane Varaždina kao građane nižeg reda. Prekinimo više sa time, okrenimo se budućnosti i krenimo u bolje sutra. Molim vas, izađite na izbore i izaberite mene kao vašeg novog gradonačelnika. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste pratili sučeljavanja na Varaždinu. U nedjelju navečer također smo s vama kada ćemo imati javljanja iz svih izbornih stožera. Lijep pozdrav!